Slušajte podcast duhovna misao hrvatskoga radija svaki dan. Duhovna misao urednica je Blaženka Jančić. Govori vam, bradario, Tokić krmelićanin hvaljen si Marija. U to su vrijeme dospjele do mene vijesti, one da u Francuskoj. To mi je nanijelo veliku bol i kao da ja mogu nešto i kao da jesam nešto. Plakala sam s gospodinom i molila ga da popravi tako veliko zlo. Činilo mi se da bih bila položila tisuću života za spas jedne od mnoštva onih duša koje su se tamo gubile piše Sveta Terezija na početku svog dijela Put savršenosti za sestre Bosnoge Karmelićanke. Po Europi Terezina vremena širili su se ratovi među velikašima kojima je vjerska pripadnost bila tek dobar izgovor za stvaranje nove podjele moći. Pravi vjernici su kao i Terezija patili, jer su mnogi nevini stradavali. Ne zbog Boga, nego zbog ljudi koji su svoj interes proglasili pravom da drugima oduzimaju živote. Terezija Javelska nije mogla ostati ravnodušna i htjela je poduzeti nešto, ali što može poduzeti mali čovjek kad su u pitanju problemi koji ga daleko nadilaze? Odlučila sam učiniti ono malo što je bilo do mene, a to je sa svom savršenošću kojom budem mogla slijediti evanđelske savjete i nastojati da ovo malobrodnih koji su ovdje čine to isto, piše Terezija. Njezin odgovor se ostvaruje na razini osobnog života. Kao da veli, nije na meni odgovornost cijeloga svijeta, ali moj dio svemira je na meni da ga uredim. Stoga ja želim biti bolja osoba, najbolja osoba koja mogu postati u Božim očima. I želim drugima oko mene pomoći da tome isto me teže ako želimo da ovo zlo prestane. I imala je pravo, jer ratovi se ne mogu voditi sa svecima već je ozbiljno nastajanje oko svetosti u vlastitom životu dovoljno i mijenja svijet, jer mijenja svijest i savjesti pojedinaca, a onda i raspoloženje u svijetu. Već se ozbiljnim pokušajima da živimo po Božnim zapovjedima činimo razliku u ovom svijetu, jer time zlo prestaje dobivati streljivo kojim će ratovati. Zato za ratove koje proživljavamo na svim razinama nije važno samo kakvo ćemo oružje nabaviti, nego i kakvi ćemo ljudi biti. Želimo li stoga da nam svima bude bolje, svaki bi takozvani mali čovjek za sebe treba odgovoriti želi li biti municija kojom će zlo i nadalje stvarati patnje i bol ili želi biti dio rješenja takve nezdrave situacije. Za Tereziju nije bilo dvojbe kao ni za mnoge druge koje danas zovemo Svecima. Možda nisu bili savršeni, baš kao ni, ali su bar nastojali biti na pravoj strani. Jedan od njih, sveti Filip Neri, dao je dobar savjet koji i danas vrijedi poslušati. Budite dobri ako možete. Budimo dobri ako možemo, ali barem pokušajmo.